A sada pozivam gospodina Palisku da nam se prigodno obrati. Poštovani uzvanici, kada nakon 15-20 godina rada vani imate priliku kapitalizirati u svojoj zemlji i dodijeliti prvi certifikat, onda vam je to veća nagrada nego što je danas bolnica Gospić dobila. Ja ne mogu reći koliko sam sretan što sam danas na ovom mjestu, tim više što je projekt koji smo 14 mjeseci skupa radili uz uspone i padove i korona situacije, koja je vjerojatno bila najneobičniji projekt u zadnjih 20 godina koji smo radili s obzirom na situaciju, ali ja bih rekao još dvije riječi, nadovezao bi se na ravnateljicu u svezi akreditacije. Dakle, akreditacija uvijek krene iz nečeg lošeg. Kada je akreditacija prije 100 godina pokrenuta u Americi, 110 godina u Americi, onda je ministarstvo, tadašnje ministarstvo američkog zdravstva, naručilo studiju, odnosno naručilo je inspekciju svih 700 bolnica koje je u to vrijeme u Americi bilo djelovalo. Rezultati te inspekcije ili te procjene su bili toliko šokantni da je ministarstvo odlučilo ta izvješća uništiti. Dakle, ta izvješća nikad nisu doživjela svjetlo dana, ali to je bila osnova da se počne razmišljati o nečemu što danas zovemo akreditacijski standardi. Dakle, to je nešto što već postoji 100 godina u svijetu, odnosno u Americi to postoji 100 godina, i povod za to je bio da je stanje u bolnicama bilo toliko loše da su morali nešto napraviti da krenu naprijed. Slična situacija se dogodila 1993. godine u Francuskoj, kada je bio outbreak HIV-a putem transfuzije, kad je bilo zaraženo 10.000 ljudi. U to vrijeme je francuska vlada donijela odluku da osnuje agenciju koja će se brinuti za sigurnost pacijenata. I to je njihov početak, njihove akreditacije. Danas su sve bolnice u Americi akreditirane i sve bolnice u Francuskoj su akreditirane. Upravo zato što je to krenulo iz nečeg lošeg. Bolnica Gospić nije krenula iz lošeg, oni su krenuli sa entuzijazmom koji ja mogu sad, ali ne zato što smo danas ovdje, reći da nisam vidio tako često i tako nedavno. Citirat ću jednoga od naših auditora koji su radili na tom projektu, rekao je, nakon 14 mjeseci ovo više nije ista bolnica, kad smo se vratili. Makar smo nekoliko puta u međuvremenu vraćali se na mjesto zločina. Količina promjena koje je ovdje bolnica doživjela u zadnjih 14 mjeseci, okruženje, svijest ljudi o sigurnosti pacijenata, svijest o kvaliteti skrbi. Dakle, sve se promijenilo na takav način da je to teško u ovih par minuta objasniti. Jedino što je ostalo jednako kao na početku, to je bio entuzijazam i energija koju su oni od prvog dana demonstrirali, gdje sam ja vidio na prvom sastanku da će oni to završiti. A to mi nije baš često. Obično bolnice nakon tog prvog sastanka kažu, pa možda još nismo spremni, možda bi još trebali malo razmisliti, možda bi trebali vidjeti kako će to ostali. Uglavnom, glavni problem koji sam ja vidio, s kojim sam se suočavao u Hrvatskoj, je bio, pa kao prvo, zašto bi baš prvi moramo biti? Jer to ima neko drugi, nema, pa onda ćemo mi još malo sačekat, pa će, kad drugi dobiju, pa ćemo i mi to onda krenuti. U svakom slučaju, količina entuzijazma je bila na početku takva da smo znali da će oni to završiti. Čak i nakon, vi ste spomenuli procjenu stanja koja nije baš bila, ne znam koji pridjev da upotrebim, nije bila najbolja, znači nije bila savršena, a vi ste rekli, nema veze, mi ćemo to riješiti. Što god i koliko god to trebalo i trajalo. I tako je bilo. Dakle, za manje od 14 mjeseci smo se vratili, u međuvremenu smo radili nekakve druge stvari i nekakve poboljšanja, i vi ste rekli sjajnu stvar, ovo nikad ne završava, i tu postoji, dakle, akreditaciju, ako možemo svesti u 4 riječi, one bi bile, oni sada prate, mjere, analiziraju to što mjere i poboljšavaju. I svaki proces koji imaju u te 4 riječi stane. Dakle, oni možda nisu bolji medicinski centar ili lošiji od neke američke bolnice, ali radi isto što rade i oni. Dakle, mjere, prate, analiziraju i poboljšavaju. I nakon tih poboljšanja opet mjere da vide što su dostigli s tim poboljšanjima. I taj proces onda nikad ne staje. Ja samo, evo, čisto zaradi informacije, bio sam u 11. mjestu prošle godine prije što su zatvorili granice u jednoj američkoj bolnici u Atlanti, koja je akreditirana 103 godine.
Znači, oni su tamo gdje ćete vidjeti za 102 godine. Ako budete još ravnateljica. Znači, ako budete ravnateljica, onda ćete vi moći spričati tu istu priču. Dakle, vi ste sad na početku, ali na početku jednog dobrog i lijepog puta. Još jednom vam zahvaljujem što ste nam dali mogućnost da radimo s vama. Bili ste sjajan partner, bili ste sjajno okruženje prijateljsko, cijelom timu, doktorice Krmpotić, svima koji su sudjelovali na projektu sestri Mandi i sestri Ružici. Bilo nam je lijepo, šteta da je završilo, ali sve dobre stvari imaju svoj kraj. Čestitam još jednom i nadam se da nećete ostati jedini u Hrvatskoj. Hvala lijepo.